Evo, grad Pula već duži niz godina obilježava Međunarodni dan prava djeteta upravo izborom dječjeg gradonačelnika. Ove godine je to opet dječja gradonačelnica. Na taj način želimo poslati jasnu poruku da se u gradu Puli upravo cijeni dječja participacija, građanski odgoj, aktivno sudjelovanje u odlukama upravo onim koji se odnose na djecu. Osnovnu školu Šijana, 8. razred. I želim reći da mi je vrlo velika čast i da sam jako sretna, kao što je Katarina rekla, imati takvu odgovornost i predstavljati i svakog člana dječjeg odbora. Mislim da se sva djeca slažu sa time da svaka djeca trebaju biti jednaka, bila ona sa posebnim potrebama ili ne, i da oni spadaju u istu zajednicu kao i mi. Evo, ja zahvaljujem inicijativi. Mi u gradu Puli imamo jedno dječje igralište koja ima 2 sprave, 2 igrala koja su primjerena za djecu sa invaliditetom. Svakako ova inicijativa biti će nam dodatna motivacija da u postojeće parkove ugradimo opremu koja će biti primjerena upravo toj djeci, jer ne želimo da su ona smještene u neke posebne parkove, želimo da igra i druženje bude sastavni dio naše stvarnosti i da mi budemo svi zajedno, a ne odvojeno. Hvala. Hvala vama. Ma, prije svega želimo i dalje raditi na integraciji djece s posebnim potrebama u svakodnevni život u ovom gradu, jer smatramo da su oni jednaki, a to je ono nešto čime se bavimo i što zagovaramo s namog osnutka Dječjeg gradskog vijeća, odnosno od dobivanja statusa grada prijatelja djece. Na taj način se nadamo da ćemo i opravdati taj status kojeg grad Pula ima od 2011. godine, jer nam je to vrlo važno i zbilja nam je želja da se glas djece u ovom gradu čuje.